Evo, vidjeli smo danas tiskovnu konferenciju Mosta gdje su oni zapravo rekli da lošom odlukom o cijeni najma državnog zemljišta, hotelima i turističkim naseljima, vi namjeravate oštetiti državni proračun za 60 milijuna eura. Je li to točno? Pa moram reći da se evo gospodin Petrov probudio iz skupštine, nisam da čuo dugo vremena da nastupa, niti da bilo što komentira, niti da bilo što govori. Kad se već probudio, nakon dugo vremena, očekivao sam da će me pohvaliti i mene i resorno ministarstvo. Zato što prvi puta nakon 30 godina hrvatske suverenosti, hrvatske države, država sustavno uređuje pitanje neprocijenjenog građevinskog zemljišta koje koriste turistička društva, bilo da su to hoteli, hotelska naselja ili kampovi. To nije bilo uređeno, odnosno djelomično uređeno tek zakonom 2040. godine, koji zakon je morao ići na doradu zbog nespretnih rješenja u tom zakonu kojim je bila propisana koncesija, a tu se naime o koncesiji ne radi. Sabor je 2020. godine u svibnju donio zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu kojim je propisao obvezu Vlade Republike Hrvatske usvajanje dviju uredaba kojim će se uredama urediti odnos, korištenje, zakup neprocijenjenog građevinskog zemljišta s jedne strane za kampove, s druge strane za hotele. Mi smo, ja sam, što sam preuzeo dužnost ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, želio to riješiti. Ono što mogu reći, zašto sam i očekivao da ćemo gospodina iz Mosta pohvaliti to, da tom uredbom koju smo predviđali utrostručujemo u odnosu na postojeću koncesijsku naknadu koju plaćaju trgovačka društva Republici Hrvatskoj, odnosno jedinicama lokalne samouprave, ovom uredbom zakupljenju tog istog zemljišta. Dakle, kada donesemo na vladi te dvije uredbe, obveznici postupanja po toj uredbi će plaćati umjesto do sada 7 milijuna eura, nešto malo manje, ovom predlogom uredbe 21 milijun eura.